Najstariji pisani dokument u kojemu se spominje Livno datira s konca rujna 892. godine. Milenijsku povijest Livanjska je općina proslavila brojnim kulturnim i sportskim zbivanjima, a ovaj 1121. rođendan dočekala kao pogranična zona s Europskom unijom, dobivši tako novi značaj, ali i obveze. Moramo stvoriti takve uvjete za rad i život svih stanovnika ove općine, bez obzira na nacionalnu vjersku pripadnost, da budemo sutra ponosni dio iste te Europske unije i da mi kao vijećnici u općinskom vijeću Livno pokušamo dati što pozitivniju sliku o našem općinskom vijeću. Bila je to prigoda i za ocjenu onoga što se uradilo u protekloj godini. Evo, u cijelosti smo ove godine završili rekonstrukciju samog središta grada. Također nastavili smo i radove na glazbenoj školi, novoj glazbenoj školi u Livnu. Isto tako obnavljamo zgradu stare općine. Premda je popis realiziranih projekata prilično dugačak, Livanjsku izvršnu i zakonodavnu vlast čeka još puno posla. Za govornicom je naglašeno kako se bliži još jedan važan državni projekt, popis stanovništva, te da je od iznimne važnosti da svoju građansku i moralnu dužnost obave svi Livnjaci, bez obzira na to žive li ovdje ili izvan granica općine i države.